Lijepi pozdrav svima, evo bio sam jutros na konferenciji hrvatskih izvoznika pa sam tamo nekim od vaših kolega se morao ispričati da neću tada uspjeti dati izjavu da ćemo danas to učiniti pri uže kabineta jer obzirom na moju izolaciju ostao sam dužan komentara i izjavu na objavu od petka Fitcha, odnosno dan prije od Europske komisije, pa možda onim najkraćim crtama mislim da možemo kao zemlja, kao nacija, kao narod biti zadovoljni i sa projekcijama Europske komisije koja za 2021. godinu vidi rast BDP-a Republike Hrvatske na razini od 8,1%. To je nešto niže nego što ga vidimo mi u ovom trenutku oko 9%, međutim to je još uvijek treća po visini najviša stopa rasta u Europskoj uniji iza Irske i Estonije. Za iduću godinu čak se penjemo i na drugo mjesto i njihova projekcija je čak i nešto malo viša od ove naše aktualne. Međutim, ono što je najvažnije da su sve te projekcije kako Europske komisije, naših domaćih aktera, Hrvatske narodne banke, vodećih analitičara, hrvatskih vlade, ministarstva financija, ja bih rekao zaista toliko bliske, odnosno toliko su male razlike, a gotovo da i nema razlika kada ulazimo u strukturu samog rasta, koji su osnovni pokretači i što je to što će na neki način voditi i usmjeravati rast BDP-a u godinama koje slijede. Evo, malo prije sam baš na toj konferenciji u uvodnom svom govoru rekao kada gledamo sliku tih pokretača rasta u nadolazeće 3 godine, zapravo da se malo i odmakne od naše, ajmo reći tako, svakodnevice i da gledamo krajnje neutralno, možemo donijeti jedan dosta jednostavan zaključak. Dakle, uz tradicionalni doprinos rastu od osobne potrošnje, glavni pokretači rasta su investicije i robni, odnosno izvoz roba i usluga. Što mislim da ne samo ekonomisti, nego i šira javnost se bez imalo slučajanja može složiti da je to zapravo jako dobra vijest. E sad naravno na nama je svima skupa da te projekcije i ta predviđanja ostvarimo, materializiramo, sve ono što još možemo unaprijediti i poboljšati, naravno i to iskoristimo, ali u isto vrijeme sve potencijalno negativne rizike o kojima također treba govoriti i razgovarati, minimiziramo, odnosno svedemo na najmanju moguću mjeru. Pa evo, kako u projekcijama Europske komisije, tako i u izvještaju rating agencije Fitch, upravo i ti negativni rizici su pobrojani. S jedne strane, najveći dio njih vezan uz COVID i procijepljenost, ali isto tako uz neke druge elemente. Ja sam opet treći put spominjem, jutros proveo određeno vrijeme sa hrvatskim izvoznicima uz rast cijena, koja je dosta aktualna tema proteklih nekoliko mjeseci. Evo i danas je objavljen podatak zadnji recentni za inflaciju. Dakle, izvoznike, poduzetnike, poslodavce dosta, ja bih rekao, muči, odnosno naravno zabrinjava i stvara probleme i poteškoće u njihovom svakodnevnom poslovanju. Činjenica da su ove okolnosti pandemijske i neke druge dovele i do određenih prekida i usporavanja u lancima opskrbe. Dakle, nije samo problem što su porasle cijene sirovina, nego određenih sirovina čak i nema. Ali isto tako, evo, zaključak iz prve ruke mogu prenijeti je na neki način da ne samo s tim se trebamo pomiriti i ništa ne činiti, nego jednostavno iskoristiti takvu situaciju. Pa između ostaloga vidjeti gdje mi možemo imati određene benefite od toga. Znači, pojačati i okrenuti se malo svome i nešto bližem susjedstvu u smislu ovoga, i proizvodnje i stvaranja dodane vrijednosti i ispunjavanja te dostatnosti, samodostatnosti svega onoga o čemu pričamo. Što se tiče rating agencije Fitch, u petak mislim da je sve nas skupa obradovala i odobrovoljila ta objava. To je treći puta u našem mandatu da Fitch diže hrvatski kreditni rating. Krenuli smo sa 2 stepenice ispod investicijskom zonom, znači sada smo više ne čak ni na granici, nego 1 stepenicu gore u investicijskoj zoni. Ono što nas može još dodatno 2 stvari radovati je činjenica da uz porast ratinga, sami izgledi kreditnog ratinga su stavljeni na pozitivne, što je na neki način nagovještaj ili signal daljih koraka i aktivnosti po pitanju ratinga. Naravno, ništa se neće dogoditi samo od sebe, ali kada čitamo izvješće, to je druga dobra vijest, izvješće mislim da je stvarno kvalitetno, vrlo kratko, ali vrlo jezgrovito i iscrpno, pokriva sve. Dakle, s jedne strane, koji su glavni razlozi za podizanje ratinga? S jedne strane, to je rast, gospodarski rast iznad očekivanja ove godine.
javne financije koje evidentno su pokazale da su u funkciji očuvanja radnih mjesta i ljudskih života, odnosno zdravlja, ali isto tako da su dovoljno odgovorne da će već ove godine krenuti ponovna putanja smanjivanja udjela javnog duga u BDP-u. To je naravno i perspektiva koja se tiče europskih fondova, poglavito nacionalnog programa oporavka i otpornosti, i ono što rating agencije jako dobro valoriziraju i prepoznaju, to je naš put prema eurozoni. Fitch je još u